Brand Fortis je već drugu godinu na tržištu, iskustva su jako dobra. Imamo iza sebe bogate 2 godine i popriličan broj primjeraka koje smo poslali na tržište. Kad smo radili brod, bila nam je želja da omogućimo i starijoj i mlađoj populaciji da tokom cijele godine imaju plovilo za neograničene uvjete na moru. Široka primjena. Sport, ribolov, rekreacija, pa čak i kupanje, jednostavno održavanje, mala potrošnja, mogućnost korištenja u svim vremenskim uvjetima, tako da sve u jedno. Bazirali smo se na 2 skupine motora, znači što se tiče starije populacije kojima nije do nekakve jurnjave, stavljali smo motore od 20 do 25 konja, gdje brod postiže relativno dobre brzine, ajmo reći nekakvih 12-13 milja putno, dok kome do većih brzina preko 20 milja, to je 70 do 90 konja, gdje brod već može ići 30 milja i više. Što se tiče ovoga modela, nastojat ćemo još unutrašnjost dovesti neke detalje do savršenstva, vani je to to. Imamo u planu na proljeće izaći s novim modelom, otvorena linija, ajmo reći koja će biti isključivo bazirano na mlađu populaciju, ali će biti malo veći motori, veće brzine. Hvala.